U današnjem video zapisu, moji dragi gledatelji, ću vam govoriti kako ćete na potpuno prirodan i siguran način čistiti krvne žile od onoga lošega kolesterola. S ovom divnom biljkom ćemo sprečavati nastanak srčanog udara, moždanog udara, duboke venske tromboze i mnogo drugih problema vezanih za srce i krvne žile. Govorit ćemo kako ćemo koristiti ovu biljku, u kojim formama ćete pronaći i naravno saznati ćete koje zdravstvene blagodati ima ova divna biljka. A u današnjoj emisiji vam preporučujem nešto što se naziva divlji kesten. Divlji kesten ili Aesculus hippocastum, na engleskoj verziji horse chestnut, potiče od riječi eska, jelo ili hrana, jer plodovi služe kao hrana jelenima, srnama i drugim životinjama. Ima vrste hippocastanum, potiče od grčke riječi hippos ili konj. Navodno su Turci sjemenke koristili kao lijek za konje. To je biljni rod ljekovitog grmlja i drveća iz porodice sapindovki, kojem pripada 20-ak priznatih vrsta, među kojima je najpoznatiji obični kesten Aesculus hippocastanum. 13 vrsta rasprostranjeno je po Euroaziji, a možemo reći na području Sjeverne Amerike ima najmanje 6 vrsta. Moji dragi gledatelji, tako je, danas ćemo govoriti o nečemu što se naziva divlji kesten. Nećete vjerovati, ova sama biljka ili drvo može biti čak 500 godina po svojoj nekako dugovječnosti i danas ima mnoge zdravstvene blagodati. Jedan od ključnih razloga zašto trebate koristiti ovu biljku će biti pomoć srcu i pomoć krvnim žilama, liječenje, prevencija bez jedne nuspojave. Kako ćemo koristiti ovu biljku? Suhi standardizirani ekstrakti najčešće su ljekoviti objekt divljeg kestena, koji se pojavljuju u dodacima prehrani i lijekovima. Suhi ekstrakti standardizirani su na ascin, bude ga 15 do 25% u ekstraktu, a najčešće se mogu naći u obliku kapsula ili tableta. Većina ljudi, nažalost, najviše griješi u dozi. Nam je potrebno uzimati onu količinu suhog ekstrakta koji sadrži najmanje 60 mg ascina, a optimalno je uzimati dozu koja sadrži 100 do 120 mg ascina. Ta dnevna doza mora se raspodijeliti u dvije manje doze. Budući da je divlji kesten posve sigurna biljka, ne treba izbjegavati korištenje maksimalno prepisane doze. Kao uvijek, moji dragi gledatelji, ključ je pronaći savršeni prirodni dodatak prehrani koji će imati ključnu aspekt ovoga djela, biti će ovaj ascin. I kada kupujete kapsule u najčešćim formama i kada ih pijete redovito po preporučenim dnevnim dozama, tražite upravo da ima određenu količinu ili kvalitetnu količinu ovoga ascina. To pročitate na onim lijepim naljepnicama samih dodataka prehrani i ovo možete izvanredno vam pomoći. I kada govorimo o samome divljem kestenu, kora, lišće, čak i listovi same biljke koje koriste se u zdravstvene blagodati. I osim pomoći srcu i krvnim žilama, ovo je izvanredna biljka za sprečavanje nastanka varikoznih vena. I svi vi koji imate problema sa varikoznim venama, preporuka je koristiti ovu biljku oralno kao kapsula, a isto tako bez problema možete kupiti i masti, gelove i kreme na bazi samog divljeg kestena i pomoći ukloniti varikozne vene. Istraživanja pokazuju kako ekstrakt divljeg kestena djeluje protiv raka, posebno kod leukemije, raka grlića maternice i raka dojke. Ekstrakt ove biljke sadrži neke nevjerojatne antioksidanse koji mogu pomoći tijelu u borbi protiv oštećenja slobodnih radikala. Studije su u divljem kestenu otkrile i kvarcetin, inkenferol, glikozide, 2 antioksidansa, hvaljena zbog svojih intenzivnih sposobnosti borbe protiv bolesti. Mnogi od nas znaju da dobra probiotička hrana može pomoći u probavi i zdravlju crijeva. A jeste li znali da ćete kombiniranjem divljeg kestena sa probioticima steći još više blagodati za svoj sami probavni sustav? Nadalje, koristit će divlji kesten, mi danas jako dobro znamo iz znanstvenih studija da je ovo krasan prirodni lijek za hemoroide, što znači svi koji imate hemoroide trebali bi početi koristiti ovu biljku u formi koju želite i pomoći se iz ovoga tipa. I još jedna nevjerojatna bitna informacija, sami divlji kesten je nevjerojatna biljka, rekli smo, za sami probavni sustav, potencijalno smanjuje nadutost, škaravicu, gastritis i ostale vrste probavnih poteškoća. Međutim, za današnju emisiju najbitnije
najbitnije, moji dragi gledatelji, zapamtite da je ovo jedna od krasnih biljaka koje se koristi kao prevencija i sprečavanje nastanka krvnih ugrušaka i svih onih potencijalnih problema kao što su srčani udar, moždani udar i sl. Još par informacija za kraj, moji dragi gledatelji. Uz ovu vrstu biljke koja se naziva divlji kesten postoji još nekoliko koje vam preporučuje da možete koristiti za sprečavanje krvnih ugrušaka. Uz divlji kesten koristite žuti kokotac Milototus officinalis u obliku standardiziranih ekstrakta te gelova za lokalno nanošenje. Bitno je znati koliko svoja kumarina sadrži ekstrakt jer se ne smije prelaziti doza od 50 mg kumarina na dan. Druga moja preporuka je veprina ili Rusculus asculatus, dolazi u običnu obliku ekstrakta standardiziranih na ruskoginin. Dnevna doza ekstrakta mora sadržavati 7 do 11 mg ruskogenina. I eterična ulja čempresa i tršlje pistacija lenticus koriste se isključivo kao pripravci kao nanešenje za kožu. 50 kapi eteričnog ulja čempresa i 50 kapi tršlje pomiješaju se sa 30 kapi hladno prešanog ulja tamanua, kalofilum, inofilum i 70 ml isključivo hladno prešanog ulja suncokreta i nanose se 1 do puta dnevno. Ovo je specijalno bitno za sve osobe koje imaju problema recimo sa varikoznim venama. I danas sam preporučio 5 krasnih biljaka koji praktično nemaju nuspojava i liječe vaše srce i krvne žile i ostale vrste poteškoća. Dragi gledatelji, ako vi znate bilo kakav prirodni lijek koji je pomogao svima vama u rješavanju problema sa krvnim ugrušcima, molim vas dole ispod videozapisa ostavite komentar, pomozite nekoj drugoj osobi, a svi vi koji želite saznati puno više koji su daleko najvažniji vitamini za sprečavanje krvnih ugrušaka, pogledajte ovaj videozapis pored mene, mislim da će vam biti od velike koristi.